24. rujna 1842. godine karlovački list na njemačkom jeziku Der Pilger piše o jednoj od brojnih poplava u Karlovcu, odnosno o tome kako je rijeka Korana poplavila polja između Turnja i Mekušja. I između dva svjetska rata bilo je dosta poplava u Karlovcu. Jedna od najvećih dogodila se u proljeće 1939. godine, kada je poplavljen čitav grad. O tome se mogu pronaći podaci u izvješću Muške realne gimnazije u Karlovcu u školskom ljetopisu. Škola tada nije radila od 31. svibnja do 3. lipnja 1939. Jedna od većih poplava u gradu bila je i ona 1966. godine. Kasno noću 24. rujna 1847. kod Kamenjaka na Luizinskoj cesti izveden je razbojnički napad na poštansku kočiju. Svih 7 razbojnika uhvaćeno je za mjesec dana. Otkriveni su zahvaljujući nepromišljenosti i neopreznosti jednog od njih, koji se počastio novčanicom od 100 forinti. Dvadeset četvrtog rujna u Karlovcu je 1895. godine rođen Vatroslav Hofman Rajko, sportaš, ekonomista i političar. Kao karlovački gimnazijalac, svestrani sportaš, jedan je od osnivača Olimpije i igrao je nogomet, tenis te se bavio atletikom. Bio je prvak Karlovca u brzom i umjetničkom klizanju. Po diplomiranju ekonomije odlazi u Ameriku da bi se vratio u domovinu, gdje se oženio Hazenašicom mis Karlovca, Zorom Globočnik, te se vraćaju u Ameriku. Bio je član veleposlanstava u Londonu, Washingtonu i Bonu. Preminuo je 1981. godine i sahranjen je u obiteljskoj grobnici na Dubovcu. Franjo Bučar, jedan od prvih športskih djelatnika u Hrvatskoj i pokretač mnogih športova, odlukom vlade od 24. rujna 1890. postavljen je za nastavnika suplenta na Karlovačkoj gimnaziji, i to odmah nakon što je završio studije u Beču i Zagrebu. Bučar je uz gimnastiku predavao i njemački jezik, povijest te zemljopis. 1891. odlazi u Zagreb. Iz Zagreba ubrzo odlazi u Švedsku, gdje izučava švedsku gimnastiku i moderne športove. Bio organizator i predavač na prvom tečaju za učitelje gimnastike u Zagrebu. Osnivač je predsjednik više športskih društava i saveza, te član Međunarodnog olimpijskog komiteta. Značajan je i za razvoj športske publicistike i novinarstva. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1834. 24. rujna. Bome ljeto sobavi smo berbu za rane dobe. Nožina i made šire, a slatke, a Bože, kako izvrsne. Mi nabrasmo 115 velikih vedara šire čiste, a Matija i Plinkovca veliku vožicu priredila. Berba biješ izvanredno vesela. Gotova množina kod svakog vinograda i redomice nas polazili Karlovčani. Sa svih strana tutnjalo od isplivanja mužara, nosilo se zrakom veselo juškanje i pjevanje. Među svimi ovimi bijah ja jedina nevoljna. Boli u prsiju, neprestano boli. A moj zlobni brat Josip uvređao me strašno svojimi pogrdami. Muka moja. 24. rujna 1947. godine rođen je Vladimir Puhalo, glumac. Maturirao je na Karlovačkoj gimnaziji 1966. a diplomirao na Akademiji za kazalište, film i TV u Zagrebu. Kao glumac u Karlovačkom dramskom studiju odigrao je preko 100 predstava. Po odlasku u Zagrebu, kazalištima, na radiju i TV-u uspješno je nastavio svoju karijeru. Posebno je imao zapažen uspjeh svojim glasom igrati Njofru u crtiću Zekoslav Mrkva. Prerano je preminuo u Zagrebu. 24. rujna 1965. godine u Karlovcu je rođena Lidija Topolšek, orguljašica i glazbena pedagoginja. Gimnaziju i srednju glazbenu školu završila je u Karlovcu, a na Muzičkoj akademiji u Zagrebu je diplomirala glazbenu kulturu. Osvaja najvišu nagradu u klasi u Liježu, gdje sada i živi i radi. Bila je nastavnica na glazbenoj školi u Karlovcu, a sa prvim hrvatskim pjevačkim društvom Zora nastupila je mnogo puta.
O devastiranom vojnom groblju na Dubovcu Strohal navodi podatak da je na tom istom mjestu podno sela Strmca bilo vojničko groblje u 16. i 17. stoljeću. Kasnije, kada su navale Osmanlija postajale sve rjeđe, pokapali su vojnike i na drugim karlovačkim grobljima koja su se nalazila u crkvi Svetog Antuna, Svetog Florijana i Svete Barbare. Kad su ta groblja napuštena, obnavlja se ono staro vojničko groblje na Dubovcu i biva otvoreno 21. rujna 1824. Sačuvanih grobova iz vremena prije uređenja 1824. nema. Godine 1897. postavljen je veliki križ i sagrađena današnja mrtvačnica. U spomen na ratne žrtve projektirana je glorijeta, zapravo nadgrobni spomenik, a autor mu je Herman Bolle. Poslije 1945. a naročito poslije 1978. groblje je devastirano. 24. rujna 1991. vode se pregovori s JNA u gradu. Organizira se obrana te razmatra u kriznom stožeru stari problem koordinacije između policijske uprave i zbora Narodne garde. Iz istočnih karlovačkih predgrađa Hrvati se iseljavaju, zapravo bježe, jer se tamo ustalila milicija Krajine. Karlovački krizni stožer tvrdi da ZNG slabo ili nikako ne utvrđuje crtu obrane. Neki na hrvatskoj strani izazivaju nepotrebne incidente oko vojarni, koji su posljedica neorganiziranosti obrane i grada, samovolje, neobaviještenosti, neznanja. 92. Bliži se zima i mještani logorišta koriste primirje kako bi ogrjev prebacili na sigurnije mjesto gdje borave. Nikad se ne zna kada će neprijatelj zapucati. Dogovoreno je da će UN snage u buduće dežurati 24 sata, a ne kao do sad do 18 sati. S obilježavanja 55. godišnjice KVO poslušajmo skladbu Ah, kad tebe ljubiti ne smijem. Ti mi tuge vedriš noć.